Lijep pozdrav. Trebamo izvaditi četvrti korijen iz 9 na 3 n plus 2 dijeljeno 27 na 2 n minus 3. Ako dijelim potencije, dakle potencija dijeljeno potencija, i sad bi trebale biti iste ili baze ili eksponenti. Baze 9 i 27 nisu iste. Eksponenti nisu isti. Šta učiniti? Mogu li postići da ili baza ili eksponent budu isti? Mogu. Mogu li i 9 i 27 prikazati u obliku potencije kao 3 na neku? Pazite, 9 je 3 na kvadrat. Dakle, prepisujem. Četvrti korijen. 9 je 3 na kvadrat, pa ide još na 3n plus 2. Podijeljeno. 27 je 3 puta 3 puta 3, dakle 3 na treću, pa na 2n minus 2, ma i minus 3. Jednako je. Četvrti korijen. Što sad činim? 3 na 2, pa još na novi eksponent. Što radim s eksponentima? Množim. Bazu 3 prepišem, a dvojku množim sa 3n plus 2. Ja ću to odmah. 2 puta 3n je 6n, plus 2 puta 2 je 4. Podijeljeno sa 3 na 3 puta 2 je 6n, minus 3 puta 3 je 9. E, sjajno, dobili smo iste baze 3. Sad ćemo mi to lako podijeliti. Pišem četvrti korijen. Bazu 3 prepišem, a eksponente oduzmem. 6n plus 4, minus, oduzimam 6n minus 9. Uočite grešku ovdje kod mene. Gdje je greška? Oduzimam ovaj izraz koji ima dva člana, dakle moram staviti u zagradu. Ili mogu se odmah osloboditi zagrade, što ću ja napraviti. Znači, ako nemam zagrade, bit će minus 6n, ali plus 9. Pa ću ja sad odmah to izračunati. Četvrti korijen iz bazu 3 prepišem. Iz 6n minus 16 se pokrate. A 4 plus 9 je 13. Evo ga, to je pojednostavljen ovaj zadatak. To je maksimum što možemo učiniti ili zapisati drugačije. 3 na 13 četvrtina. Jer četvrti korijen znači da je tu u eksponentu 4. Ili još sam nešto zaboravio. Još bolje. Pazite, može se tu i malo više. Gledajte ovako. Četvrti korijen. 3. 3 na 13. To je. Mogu li taj 13 raspisati kao 4 plus 4 plus 4 plus 1? Zašto? Zato što kad je 3 na četvrtu, mogu izvaditi četvrti korijen. Zapravo, još ga bolje raspisati. Ovaj 13. Kao neki broj koji mogu podijeliti s 4 plus ostatak. 12. To je 12 plus 1. I potom, četvrti korijen iz 3 na 12, pazite, ako imamo eksponentu zbrajanje, to mogu raspisati kao 3 na 12 puta 3 na 1. I sad i svako posebno. Četvrti korijen iz 3 na 12 je 3 na 3. Ja? 12 dijeljeno 4 je 3, zato je taj 3. I puta četvrti korijen iz 3 na 1, dakle četvrti korijen iz 3. I sad, budući da 3 na 3 zaista nije neki veliki broj, možemo ga izračunati i zapisati da je to 27, evo ja ću to ovdje, 27 četvrtih korijena iz 3. Evo ga, to je to. U sljedećem videu ću prikazati rješenje ovog zadatka na dva načina. Hvala što ste gledali i ovaj video.